iz spaljenog metra prije 7 godina. Kad je Rusija već bila pod sankcijama. 2014. je Rusija dobila ozbiljne sankcije, ali to nije priječilo HDZ-ovu kandidatkinju i HDZ-ovu hostesu, koja je tad bila i predsjednica Republike Hrvatske, da divlja po HDZ-ovim tulumima i kongresima i da se grli sa Lukašenkom i sa Putinom u hrvatskom dresu. Mene to kao Hrvata malo smetalo, to mi je bilo onako užasno ljigavo i neukusno. Ja ne kažem da nije trebalo doći navijat za Hrvatsku, pa je obuć hrvatski dres, ali ta vrsta lizanja sa Putinom je bila negledljiva. To je Plenković kandidirao za hrvatsku predsjednicu, HDZ. E, tu se razlikujemo, dakle, ono, neki smo musavi eurokremaši, a neki smo normalna kvartovska djeca. To je ono što mene smeta i kako ne želim da se neko ponaša, ali nema veze. Već sutra će ta osoba biti smrtni neprijatelj, satona. To je put u pakao.